Poštovani gledatelji, dobar večer. Pratite ZIP. U posljednja 24 sata zabilježeno je 1578 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a 40 osoba je preminulo. Izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Broj aktivnih slučajeva danas je 41613. Među njima je 1893 pacijenta na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru njih 244. Zaključno s jučerašnjim danom, cijepljeno je 63,66% odraslog stanovništva. Stanje s oboljelima već neko vrijeme bukti u Splitsko-dalmatinskoj županiji. KBC Split posjetili su ministar Beroš i premijer Plenković. Pritom je najavljena promjena što se tiče brzog antigenskog testiranja, kojim će se moći dokazati bolest, što do sada nije bio slučaj. Obveznog cijepljenja za sada neće biti, no bude li virus napredovao, razmišljat će se o tome za starije od 65 godina, najavio je Beroš. U protekla 24 sata udio pozitivnih među testiranima je 36,33%. 1893 pacijenta su na bolničkom liječenju, a od toga su na respiratoru 244 osobe. Preminulo je 40 osoba. Ponovno nam je porasla 14-dnevna stopa na 100.000 stanovnika i jučer je bila 1769,93. Nakon brojki o novo oboljelima, ministar Beroš iznio je kakve su brojke što se tiče cijepljenja. Cijepljeno je 2.269.098 naših sugrađana i na taj način cijepljeno je najmanje jednom dozom 66,59 odraslog stanovništva, a s trećom dozom cijepljeno je za sada 594.120 osoba. Stupanj procijepljenosti razlog je popunjavanja bolnica, istaknuo je Beroš. Omikron, njegovo brže širenje, nije jedini naš problem. Veći problem je cijepljenje i pridržavanje mjera. Ono što se u Britaniji vidi, polako dolazi sada i do nas. 5 puta je manje hospitaliziranih nego prošle godine u ovom trenutku, iako ta krivulja raste. Međutim, mijenja se slika onih koji se zaprimaju. To su prethodno bili bolesnici sa akutnim respiratornim virusnim bolestima, a sada dolaze više oni sa komorbiditetima koji nisu cijepljeni. I dok nema gužve na punktovima za cijepljenje, na testiranje se čeka i po nekoliko dana. Zbog toga se uvodi jedna novost koja se tiče brzih antigenskih testiranja. Hrvatski zavod za javno zdravstvo već je komunicirao da će se promijeniti ta paradigma testiranja. Više PCR neće biti obavezni, bolest će se moći dokazati brzim antigenskim testovima koji, kako vrijeme ide, su sve relevantni, sve bolji. Infrastrukturu imamo jer smo je pripremili za testiranje u državnim i javnim službama. Ono što trebamo napraviti, a sutra je sastanak Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, da se u smislu dokazivanja bolesti na uputnicu mogu raditi brzi antigenski testovi. U Splitu je s ministrom bio i premijer Plenković. Poruke koje zajednički želimo uputiti, osobito ljudima ovdje u Splitsko-dalmatinskoj županiji, a to je cijepljenje, to je primanje booster doze za one koji su primili prvu i drugu dozu, to je poštivanje epidemioloških mjera, slušanje struke, infektologa, epidemiologa, dakle liječnika, onih koji su najpozvaniji da ovim okolnostima daju preporuke za odgovarajuće ponašanje. Podsjetimo i kako su od danas na snazi nove odluke Nacionalnog stožera. Osim novog dopuštenog broja ljudi na javnim i privatnim okupljanjima, obvezno je nošenje maski na vjerskim obredima, umjetničkim programima, kinoprojekcijama i izložbama. Uz to, poslodavac treba organizirati rad od kuće kad god je to moguće. Predsjednik SDP-a Peđa Grbin upozorio je kako nove postrožene mjere Nacionalnog stožera, koje bi trebale danas stupiti na snagu, još uvijek nisu objavljene u Narodnim novinama niti na stranicama stožera, a nisu ni obrazložene kako je to naložio Ustavni sud. Ocijenio je kako to pokazuje koliko je vlada nedosljedna i nekompetentna u borbi s izazovima pred kojima se Hrvatska nalazi, a kada broj zaraženih i mrtvih opet poraste, Plenković i kompanija će za to kriviti ljude. Ljudi nisu krivi, oni su zbunjeni upravo ovakvim postupanjem. Zato opet tražimo da se donose konkretne mjere, da se obrazloži zašto se donose i da se objave na vrijeme kako bi se ljudi za njihovu primjenu mogli pripremiti, poručio je Grbin.
11 je dana prošlo od nestanka 27-godišnjeg Splićanina Mateja Periša u Beogradu. Potraga za sada nije dala nikakve rezultate. Ponovno se pretražuju sve lokacije na rijeci i kopnu. Premijer Andrej Plenković iz Splita je komentirao potragu za nestalim mladićem. Predsjednik vlade rekao je kako je zatražio od ministra unutarnjih poslova Davora Božinovića da u Beograd uputi ekipu predstavnika hrvatske policije. Sve ovo vrijeme radimo na dvije piste. Jedna je direktni razgovor i policija i drugo su diplomatsko-konzularne aktivnosti koje provodi naše veleposlanstvo u Beogradu sa predstavnicima srpskih vlasti pa i policijske uprave. I zato želimo prije svega zahvaliti na dosadašnjim naporima i policiji u Beogradu i svima koji se bave ovom temom, a na ovaj način dati dodatni naglasak da želimo dati zajednički doprinos svim dosadašnjim aktivnostima u potrazi za Matejem Perišom. Činimo sve što je odgovorno i ključno s aspekta interesa zaštite našeg državljana koji je to dečko iz Splita koji je otišao u Beograd i nažalost je u ovom trenutku još uvijek nestao. Komentirao je izjave srbijanskog ministra Aleksandra Vulina. Tu ništa, dakle, ja sam ono što sam ja izgovorio kao i uvijek, evo pa u konačnici pitanje što će biti od svih ovih izjava, uvijek to negdje neko skrati i složi u nekakav naslov koji nema veze sa supstancom. Prema tome, ono što je ključno i bitno je da i obitelj gospodina Periša, a i cijela hrvatska javnost dobije cjelovitu informaciju, cjelovitu sliku. To ćemo znati kada se svi elementi istraže do kraja. To u ovom trenutku, kao što je poznato i javnosti, cjelinu slike još nemamo, nažalost. Kao što smo rekli, 11. dan potrage za Matejem Perišem, Splićaninom koji je 31. prosinca nestao u Beogradu. Od tada srpska policija provodi veliku potragu, a u Beograd se danas uputio i posebni tim hrvatske policije. Pitali smo naše sugrađane što misle o tome. Taj dečko da je tako nestao, ja ne razumam prijatelje koji su ga ostavili. To je puno upitnika. Jer izađeš, znate, za njim, ani dva metra bez da ga ostavljaju, razumijete? Ja mislim da su tu neke druge igre. Mislim da nešto muljaju sa strane srpskih institucija kad je od slučaja... I ovi dečki koji su ga ostavili. Mislite svako mulj? Da, da. Kako komentirate izjavu da je gospodin Vulin, srpski ministar, rekao neki dan da je nasilje isključeno, a da nije pronađen Matej? Kako uopće može tvrditi da nasilje... Ne, nasilje nije isključeno. Znate šta? Ja sam čula komentare da ljude ubijaju i prodaju im organe, znate? Ne znam šta bih rekla. Evo, i najiskrenije meni se čini da je to stara snimka prije godinu dvije. Znači, misle da neko je plasirao lažne snimke tebe? Da, da, da. Ne znam kako, ali čini mi se da je to stara snimka. Što govori potez hrvatske policije da su danas otišli u Beograd? Je li to zapravo znači da mi više ne vjerujemo srpskim institucijama i da smo sami otišli malo tamo otići? Pa dobro, lijepo je pogledati, da naša policija pogleda o čemu se radi i da vidi, mislim da se uvjeri u to sve. Pa mora biti malo da se povjeruje isto, ono, kako bi rekao. Zadnje pitanje, logički, ministar Vulin, srpski, je rekao neki dan da je nasilje u ovom slučaju isključeno, a tijelo nije pronađeno. Kako on može reći da je nasilje isključeno, a da tijelo nije pronađeno? Pa ne znam što bi rekao, nije mi logično. Jel da, nije mi logično, da. Znači ti tijelo ili čovjeka moraš pronaći i onda vidiš što se desilo i kaže bilo je nasilje, nije. Kako možeš reći da je nasilje isključeno bez da si našao čovjek? Da, ne znam za tu logistiku, ali nešto je, da, ne slaže mi se. Srpske vlasti, srpski MUP i gospodin Vulin, oni stalno mijenjaju priču, daju neke kontradiktorne snimke, jel ne, kao da nešto skrive osim. Zašto ne provjere te kamere što su ga snimile, jel točno on, da ga zoomiraju, šta je bilo, kako? Pa ova ekipa, ovi dečki koji su bili s njime. Zašto i oni ne kažu? Puno upitnika. Da, to je sve ono, ne znam, ne daj Bože nikome, samo kažem kao majka, tragično. Evo, danas je gospodin Plenković rekao da je hrvatska policija otišla tamo. Da li to zapravo znači da naši ne vjeruju možda sa opravdanjem srpskoj policiji? Pa najvjerovatnije da, a sad ja se ne bih htjela u to mijenjati, ali ako mogu pomoć, zašto ne? Otvorite napetosti možda ako se utvrdi da je srpska policija nešto muljala? Čuj,
Izvinite, to je već politika. Znate, ja sam mali čovjek, kako se on kaže, pa baš u politiku ne idem, ali vjerujem da isto ljudi rade, ali jedino što ne daju informacije jer se ne zna. Kako je ministar Vulin srpski mogao reći da je nasilje u ovom slučaju isključeno, a da čovjek, Matej, nije niti pronađen, niti njegovo tijelo, niti on? Dakle, kako logički možeš tvrditi da nije bilo nasilja, ako nisi pronašao tijelo? To ste u pravu ovoga i najgora stvar što se u takve stvari miješa politika. Predsjednik vlade osvrnuo se i na odlazak svog koalicijskog partnera iz redova SDSS-a Milorada Pupovca na proslavu 9. siječnja kao dana tog entiteta. Taj praznik Ustavni sud Bosne i Hercegovine okvalificirao je neustavnim jer vređa osjećaje Hrvata i Bošnjaka koji žive u Republici Srpskoj. Na Dodikovu proslavu došli su ruski veleposlanik, patrijarh Srpske pravoslavne crkve Porfirije, kao i cijeli niz visokih dužnosnika iz Srbije, predvođenih premijerkom Anom Brnabić. A ovako je premijer opravdao odlazak svog koalicijskog partnera na Dodikovu proslavu. On je tamo dakle bio samo na toj akademiji, išao je u svojstvu predsjednika SNV-a. Koliko ja znam, postojala je dosta značajna i potpora u pogledu obnove Banovine od potresa. I s te strane on niti je tamo govorio nešto, niti je imao neku posebnu ulogu. Premijer Plenković je poručio kako je protiv svih separatističkih poruka koje je izrekao srbijanski politički vrh. Mi smo protiv svih poruka koje imaju secesionističke, separatističke konotacije za Bosnu i Hercegovinu. Naprotiv, želimo da zemlja dobro funkcionira i tu je naš stav kristalno jasan od početka. Komentirao je postavljanje spomen ploče majoru JNA Milanu Tepiću u Banjoj Luci, te najavio akcije ministra vanjskih poslova Gordana Grlića Radmana. Roditelji i odgojitelje koje okuplja udruga Građanska inicijativa U djeci je budućnost s Ivicom Lovrićem, potpredsjednikom stranke Rada i solidarnosti, predali su skupni podnesak Visokom upravnom sudu, tražeći da se po službenoj dužnosti pokrene ocjena uz zakonitosti izmjena mjere roditelj-odgojitelj, koju je ukinuo gradonačelnik Tomislav Tomašević. Lovrić je istaknuo kako je ova odluka suprotna statutu Grada Zagreba, Zakonu o jedinicama lokalne samouprave i Ustavu Republike Hrvatske. Ivica Lovrić, bivši pročelnik Grada Zagreba za odgoj i obrazovanje, za vrijeme čijeg je mandata mjera i uvedena, pridružio se majkama odgojiteljicama te od suda traži ocjenu zakonitosti i izmijenjene mjere roditelj-odgojitelj. Podsjetimo, Gradska skupština je na sjednici 9. prosinca 2021. izglasala promjenu mjere roditelj-odgojitelj kojom se uređuje status budućih, ali i trenutnih korisnika mjere kojih je oko 5000. A ako vam je poznato, tad sam najavio da ću angažirati odvjetnika koji će biti besplatan za roditelje i odgojitelje. I evo, kao što vidite, danas 320 roditelja je dalo punomoć odvjetnici koju sam angažirao i rezultat je danas ovaj podnesak koji je predan Visokom upravnom sudu. Napomenuo je i kako je ovo dodatni udar na demografsku sliku Hrvatske, te da se ovom mjerom udara na desetke tisuća najugroženijih sugrađana. Mjera u ukidanju odluke koju je donijela Gradska skupština u prosincu prošle godine suprotna i statutu Grada Zagreba i Zakonu o jedinicama lokalne i područne regionalne samouprave i Ustavu Republike Hrvatske. Tako da je sasvim i nama laicima razvidno očekivati da će Visoki upravni sud poništiti tu odluku. Također je dodao kako se ovom mjerom ne postiže pronatalitetna, socijalna, ali ni financijska politika, te da je posrijedi možda ideološka pozadina. Sada nas doslovce bacaju na državnu ponudnu razinu, na burzu rada, djeca nam nemaju mjesto u vrtićima. Posao, da bi upisali djecu u vrtiće, moramo prvo naći posao. Znači, mjesta znamo da nema. Vjerujemo da će sud iza nas brzo reagirati, zato što se radi o 5800 obitelji, to jest majki i očeva, i preko 21000 djece. Okupljeni uz Lovrića apeliraju da Ustavni sud reagira što prije, budući da bi mjera trebala nastupiti već 1. svibnja ove godine. Na Jarunu je svečano porinut čamac Feniks kojim će dvojica umirovljenih časnika iz Domovinskog rata, Werner Ilić i Martin Cruikshank, veslati preko Atlantskog oceana, te uspjeli u svom naumu uvrstiti Hrvatsko u društvo 31 zemlje koje su ostvarile to postignuće.
Porinut je na zagrebačkom Jerunu čamac Feniks kojim će dvojica časnika hrvatskih branitelja veslati preko Atlantskog oceana. Danas porinut na Jerunu, a za koji dan, 15. siječanj, simbolično na dan međunarodnog priznanja Republike Hrvatske i mirne reintegracije Podunavlja, kreću osvajanje Atlantika. Ilić i Krušank bit će prvi Hrvati u povijesti koji će u čamcu na vesla pokušati prijeći Atlantik, a veslački poduhvat dio je projekta Veslom preko Atlantskog oceana. Neki ljudi kažu da je iskustvo učitelj, ja vam odgovorno tvrdim da je iskustvo jedni učitelj, moj kolega Martin Krukšenk je prija sa svojom sestrom probali veslati preko Atlantski ocean. Stigli su do 2/3 puta i morali su odustati. Imali su, ajmo reći, loše meteorološke uvjete, prešli su istu točku 5 puta i vraćali se natrag. Kormilo se, slomilo, nisu imali moć upravljanje, ali zato učimo ti iskustva i njegovih iskustava. Smanjili smo rizik koliko je god moguće na jedan ljudski način. Imamo strah od poštovanja prema prirodu, a osobno imamo ono što se zove na latinski ipske noskom, što znači spoznaj sebe. Znamo gdje je naša granica, znamo jednim drugomu jako dobro, znamo što možemo učiniti, a kada smirena glava i veliko srce zna zašto ovo činite, to ti je pobjeda za uspjeh. No što će im biti najveća prepreka? Sad ste rekli čemu se veselite. Ima li nešto čeg se bojite? Pa mislim, svaki hrvatski vojnik i hrvatski veterani koji su okolo tebe će reći mi se uvijek bojimo. Čovjek bez strah, to je suludo. Moraš imati dozu i poštivanje, respekt prema prirodi, zato ako nemate, priroda će vas iznenaditi. A vrlo dobro znamo, jeli, kao vojnici, kad ti nešto iznenadi, nije to dobra formula nikako. Tako da smo mi u glavi i vježbali i bili na razni tečaji da bi smanjili taj rizik i stali smo u glavi, to očekujemo. Očekujemo vali 7 do 10 metara, očekujemo nevrijeme, očekujemo nekad da će biti loše vrijeme, možda 2, 3, više dana, ali sa strpljenje i nakon oluje i nevrime mora sunce sijati. 61-godišnji Martin Krušenk zajedno sa 51-godišnjim Wernerom Ilićem kreću dakle 15. siječnja na opasnu ekspediciju veslanja preko Atlantika. No ajmo od početka. Martin je rođen u Škotskoj, obitelji vojne tradicije i kao Škot se 92. pridružio našim vojnicima u obrani naše zemlje. A Werner Ilić je u Domovinskom ratu bio njegov zapovjednik. E sada, 3 desetljeća kasnije, nakon rata se druže i dalje vole Hrvatsku, naravno. Martin potpuno razumije hrvatski, ali ga ne priča. Dok Werner i priča, zato je i danas, kako ste i sami vidjeli, on i odgovarao na novinarska pitanja. Tomo Medved ponosa na obojicu. 2 junaka Domovinskog rata, 2 časnika Hrvatske vojske, dragovoljca Domovinskog rata, Wernera Ilića i Martina Krušanskog, koji su se prije 30 godina uključili u obranu Republike Hrvatske kao dragovoljci, borili se za samostalnu, slobodnu i suverenu Republiku Hrvatsku, a danas u miru i nadalje nastavljaju promicati vrijednosti koje su nas i tada vodile, domoljublje, zajedništvo i naša vjera. U cijelom projektu Martinu i Werneru pomaže Dražen Hrženjak, predsjednik udruge veterana vojnika domoljuba, koji tvrdi kako je ovaj projekt Veslom preko Atlantika dio jednog većeg projekta pod nazivom Atlantik Banovina. Veslom preko Atlantika je samo jedan dio priče koja se zove Atlantik Banovina. Znači, dok Werner i Martin budu veslali preko Atlantika, mi ćemo provoditi jednu humanitarnu akciju u Hrvatskoj šire pod nazivom 1 metar 1 kuna. Sredstva koja prikupimo tom akcijom uložit ćemo u centar kojeg ćemo izgraditi na Banovini. Znamo što hoćemo, a što ćemo napraviti ovisi o svima nama, koliko ćemo prepoznati tu njihovu žrtvu i njihov trud i to što žele napraviti.
Dvojac Martin i Werner svoju plovidbu započinju dakle 15. siječnja, a trebala bi trajati oko 3 mjeseca. Temperature se spuštaju ispod ništice, a kako izgleda zima na Jarunu, pogledajte kroz objektive naše kamere. Karlovačka policija imala je posla tijekom vikenda u posebnoj akciji koju su provodili. Akcija dobrovoljnog darivanja krvi provodi se u Sisku, dok će se u Samoboru sutra održati građanska tribina o post-covid sindromu. Policija je na području Karlovačke županije tijekom proteklog vikenda bila u akciji usmjerenoj na održavanje povoljnog stanja sigurnosti u cestovnom prometu i sankcioniranje prekršaja. Tom prilikom utvrđena su 332 prekršaja, a od toga se 17 odnosi na upravljanje vozilima pod utjecajem alkohola, 103 na prekoračenje brzine kretanja vozila, 53 na nekorištenje sigurnosnog pojasa. 20 vozača uhvaćeno je kako za vrijeme upravljanja vozilom razgovara na mobitel. Najveća koncentracija alkohola izmjerena je kod 69-godišnjeg vozača osobnog automobila u Karlovcu, a iznosila je 1,98 promila. Najveća izmjerena brzina kretanja vozila bila je 152 km na sat na autocesti A1 na dijelu prometnice gdje je ograničenje 100 km na sat. Gradsko društvo Crvenog križa Sisak u suradnji sa Zavodom za transfuzijsku medicinu iz Zagreba ovaj tjedan organizira novu akciju darivanja krvi. Akcija je započela danas u prostorijama mjesnog odbora Eugen Kvaternik u Lasinskoj 15 i traje još sutra i prekosutra, a krv se može darivati od 12:30 do 17:30. Darivatelji moraju imati COVID potvrdu ili negativan PCR ili antigenski test. Prvi građanski utorak Pučkog otvorenog učilišta Samobor u novoj godini održat će se sutra u 19 sati. Tema ove građanske tribine bit će post-covid sindrom, o čemu će govoriti specijalistica interne medicine, doktorica znanosti Maja Marković. Predavačica će objasniti što predstavlja post-covid-19 sindrom, koji su najčešći simptomi i kako izgleda liječenje. Predavanje će biti održano putem Zooma, a pristupne podatke možete pronaći na stranicama Pučkog otvorenog učilišta Samobor ili ih dobiti putem e-maila.
A sutra se toplo odjenite jer nas očekuju temperature ispod ništice. Izdano je crveno upozorenje za područje Kvarnera, srednje i sjeverne Dalmacije te područje Velebitskog kanala. Očekuje se olujna bura, a podno Velebita orkanska. Civilna zaštita ističe kako je vrijeme vrlo opasno i podrazumijeva visoku razinu opasnosti za zdravlje, pa i za život opasne situacije. Građane poziva da budu svjesni opasnosti, da obrate pozornost na vremenske prognoze i prometne informacije. U zapadnim krajevima unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu pretežno sunčano. U ostalim predjelima mjestimice umjerena na oblaka, a u Slavoniji i Lici ponegdje može pasti malo snijega. Puhaće umjeren do jak sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Na Jadranu jaka, podno Velebita i Biokova olujna bura s orkanskim udarima. Minimalna temperatura zraka od -6 do -2. Na Jadranu od 1 do 6, a maksimalna je između -1 i -4. Na Jadranu od 5 do 10 stupnjeva. Slično kao i prethodnog dana, biometeorološke prilike na području cijele zemlje neće biti sasvim povoljne, što može utjecati na raspoloženje i radni elan meteoropata. Jak vjetar, najizraženiji na području sjevernog Jadrana, pojačavat će osjeh hladnoće, pa se potrebno adekvatno odjenuti. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja naših središnjih vijesti. Ostanite dalje uz Z1 televiziju. Želimo vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.